Dobar vam dan na početku VTV Dnevnika iz kojeg izvajamo. Udruga Ludbreško sunce proslavila 20. rođendan dnevnog centra Kuća sunca. U općini Trnovec-Bartolovečki završeni radovi na tri županijske prometnice. Varaždinski Varkom gradi nove zdence na vodocrpilištu u Jurkovićevoj ulici. Prije 20 godina u Globočecu je otvorena Kuća sunca, središnje mjesto udruge Ludbreško sunce. Rođendanskoj proslavi odazvali su se brojni uzvanici, među njima i ministar rada mirovinskog sustava obitelji i socijalne politike Marin Piletić. Ludbreško sunce udruga je za osobe s invaliditetom koja će uskoro obilježiti 30 godina od osnivanja, a ove godine obilježava 20 godina dnevnog centra Kuće sunca. Udruga za osobe s invaliditetom kao udruga djeluje od 1996. godine. Osnovana je sa ciljem da se mi roditelji, znači to je roditeljska udruga, osnažimo, ojačamo, udružimo, da zajedničkim snagama brinemo o našoj djeci, a posebice da pomognemo nama roditeljima u našim zakonima, da se izborimo što više za našu djecu. 2004. mi smo ošli u ove prostore, kada smo već polako počeli rasti. Već tada, te 2004. mi smo bili u sustavu, što znači da nas je država financirala. Bili smo u sustavu sa 20 korisnika na poludnevnom boravku i 5 korisnika na cjelodnevnom boravku. Znači, sustavno imali smo garanciju za redovito poslovanje koje je bilo bez poteškoća i bez problema, jer su sredstva dolazila svaki mjesec redovito. To je čisti tržišni odnos s ministarstvom koji eto do dan danas traje, ali od te 2004. mi smo postali jako veliki. Uz brojne projekte koje provodi za svoje korisnike, Ludbreško sunce bilo je među prvima koje je krenulo s projektom uvođenja pružanja usluge osobne asistencije. Ludbreški gradonačelnik istaknuo je kako je Kuća sunca pravo sunce Ludbreškog kraja, gdje se ne okupljaju samo djeca, već i stariji korisnici. To je nešto što je zapravo posebno važno za cijelu zajednicu, da postoji ovakvo mjesto i da pruža skrb jednoj posebnoj ranjivoj skupini naših sugrađana. I evo, u svakom slučaju, grad od početka stoji i za udruge sunce i za ove kuće i stajat će i u budućnosti kao pokrovitelj, podrška svim inovativnim idejama koje i zaposlenici zajedno sa gospođom Ružom uvijek imaju, ali i podrška naravno svim korisnicima, ne samo kroz ovu kuću, nego i kroz druge različite programe i projekte. I nadamo se da će naša Kuća sunca zapravo biti primjer svim drugim malim suncima po Hrvatskoj kako treba funkcionirati. Varaždinski župan Anđelko Stričak čestitao je udruzi na njihovom predanom radu i godinama koje su iza njih. Od jedne udruge koja je bio prvotno cilj da okuplja osobe s poteškoćama u razvoju njihove obitelji, doslovno do udruge koja pruže institucionalnu skrb svojim članovima. To je jedan zaista ogroman iskorak ili, usuđujem se čak reći, napredak. Naravno da su članovi udruge, a prvenstveno mislim tu na gospođu Ružu Zlatar, za te svoje ciljeve dali sve od sebe. Odnosno, usuđujem se reći da je ovo njezino životno djelo, da je svoj život posvetila ovoj udruzi i članovima. Rođendanskom slavlju nazočio je i ministar rada mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike Marin Piletić, koji je naglasio kako je društvo jako onoliko koliko je jak svaki pojedinac, a udruga predstavlja svijetli primjer prakse i uzor je drugima u pružanju usluga u lokalnoj, ali i široj zajednici. Posebno sam počinjen što Ludbreška kuća sunca slavi ove godine 20 godina svog djelovanja. Došli smo naravno čestitati njihov rođendan, ovaj jubilej, ali i reći jedno veliko hvala. Hvala na svemu što čine, za svoje korisnike, naše korisnike, za njihove obitelji što im pružaju čitav niz socijalnih usluga, a posebno hvala upravo ovoj udruzi što se među prvima odazvala i na provedbu programa
programa osobne asistencije kako bi upravo osobe s invaliditetom uključila u svakodnevni život. S obzirom da ova udruga ima i kontinuirani ugovor o pružanju socijalne usluga sa ministarstvom, nama zaista su ovakvi svijetli primjeri dokaz da se može i da nema te nikakve prepreke administrativne, zakonske, u kojem kad se želi djelovati u lokalnoj zajednici za one kojima naša pomoć treba, nema prepreka. A samim time onda nema nikakvih ni barijera da bismo kao vlada, kao resor i ministarstvo upravo financijski podržali ovakve pružatelje socijalnih usluga. To činimo, sredstva se iz godine u godinu dakle povećavaju, ali sve to manje bitno kada znate da imate pouzdane partnere koji može pružiti sve socijalne usluge za koje su licencirani ovdje na svome području. Udruga danas pruža usluge poludnevnog boravka, usluge dnevnog boravka, kabinet logopeda i defektologa, mala škola za djecu s poteškoćama u razvoju, pomoć učenicima s poteškoćama u razvoju i organizirano stanovanje uz podršku, te provodi niz organiziranih aktivnosti koje su usmjerene na podizanje kvalitete života djece s poteškoćama u razvoju i osoba s invaliditetom. U općini Trnovec Bartolovečki načelnica općine Verica Vitković, župan Varaždinske županije Anđelko Stričak, ravnatelj ŽUC-a Varaždinske županije Tomislav Osonjački i ostale obišli su dio županijskih prometnica na kojima su završeni radovi uređenja. U općini Trnovec Bartolovečki završili su radovi na uređenju i sanaciji triju županijskih prometnica, kako je istaknula načelnica Verica Vitković. Nakon položenih vodovodnih cijevi, Varaždinska županija sufinancirala postavljanje novog asfaltnog sloja u Bartolovečkoj ulici od osnovne škole do rotora. Sljedeća ulica je Braće Radića, znači duž cijele ulice Braće Radića u naselju Šemovec povučen je novi asfaltni sloj i naravno ne izostavajući jednu vrlo važnu dionicu, iako se radi samo o nogostupu i biciklističko-pješačkoj stazi od Trnovca prema Zbelavi, ali obzirom da je to jedna od najprometnijih ulica na našem području, jer ju koriste i mještani susjednih općina, zahvaljujemo se Varaždinskoj županiji i Županijskoj upravi za ceste na ovakvoj suradnji jer doprinosi sigurnosti prometa naših građana, a i svih ostalih na području naše županije. Ukupna okvirna vrijednost svih projekata je 300.000 eura. Županijska uprava za ceste je u potpunosti sfinancirala ulicu Braće Radića. Financirala je pokrov u Bartolovečkoj ulici i zajedno sa općinom Trnovec Bartolovečki sufinancirali smo biciklističko-pješačku stazu od Trnovca prema Zbelavi. Načelnica Vitković osvrnula se i na ostale županijske prometnice u općini kojima će biti potrebna obnova. U dogovoru sa Županijskom upravom za ceste općina će i ove godine dati zahtjev. Ima još nekoliko prometnica koje bi trebalo urediti. Ja vjerujem u dobru suradnju kao što je do sada bila. Dio znači prometnica, to je 8 prometnica, to je općina sama riješila u nadležnosti naše općine, a za ove županijske vjerujem u dobru suradnju. Ravnatelj ŽUC-a Varaždinske županije Tomislav Osonjački izrazio je zadovoljstvo završetkom planiranih radova. Bartolovečka ulica koja ide od državne ceste prema samom centru Trnovca i dalje prema Varaždinu i ostalim dijelovima županije je realizirana, te još dvije ceste na području u Šemovcu i još jedna u Trnovcu koja sigurno proširenjima doprinosi sigurnijem odvijanju prometa na području općine Trnovec i naravno svi su onda sudionici sigurniji što se toga tiče. Županijska uprava za ceste Varaždinske županije, kako je istaknuo župan Anđelko Stričak, raspolaže s oko 7 milijuna eura proračunskih prihoda. Da su ceste u nekim dijelovima, ono, ajmo reći, u malo lošijem stanju jesu, ali moram naglasiti da, nažalost, ono što su u Dalmaciji požari, to su kod nas klizišta. Županijska uprava za ceste unazad dvije godine sanirala 55 klizišta ukupne vrijednosti 7 milijuna eura. Da nije bilo tih klizišta, da nije bilo tih potrebnih hitnih intervencija, naravno da bi ta sredstva mogli usmjeriti u izgradnju daljnjih rotora, nogostupa i preslačenje kolnika. Bez obzira na to, gdje god postoji potreba,
Županijska uprava za cestu izlazi u susret, odrađuje maksimalno taj svoj dio za koji je zadužena. Župan Stričak dodao je kako vjeruje da je većina prometnica u jako dobrom stanju, a manji dio njih za koje je utvrđeno u posljednjih mjesec dana da trebaju sanaciju, bit će uređene u idućih 6 mjeseci. Tvrtka Varkom potpisala je ugovor za izgradnju 2 nova zdenca na Varaždinskom vodocrpilištu u Jurkovićevoj ulici. Ugovorena vrijednost radova iznosi 1,34 milijuna eura bez PDV-a. U tijeku je i postupak pripajanja IFK-om voda. Bile su to neke od tema o kojima je u našoj emisiji Varaždin Info govorio direktor Varkoma Bruno Ister. Ovih dana smo uspjeli konačno taj projekt gura već i u prethodnom mandatu je bilo nekih pokušaja se to riješi, međutim nije se uspjelo riješiti jer nije bilo sluha u Hrvatskim vodama. Zato mi smo uspjeli uvjeriti nadležne u Hrvatskim vodama koliko je to projekt bitan, a on je strahovito bitan jer mi imamo dovoljno vode, imamo i rezerve u vodi, međutim s obzirom da postoji mogućnost da se uvijek pojavi nekako zagađenje. Znamo da se prethodnih godina i u prošlom stoljeću još nije osobito u doba one industrializacije nije osobito vodilo računa o zagađenju okoliša. Dakle, ljudi su svašta zakopavali i može se uvijek očekivati nekakva ekscesna situacija na nekom od naših vodocrpilišta. Tako da mi nikad ne želimo stati sa povećanjem sigurnosti naše vodoopskrbe. Naše vodocrpilište, najstarije naše vodocrpilište, prvo u Jurkovićevoj ulici, trenutno je rezervno s obzirom da je bilo, sjećate se, prije 20 godina određenih problema sa nitratima i sada ova 2 zdenca idu na znatno veće dubine i sa filtrskim su postrojenjima, tako da u slučaju da bi se tako nešto dogodilo, onda imamo mogućnost aktiviranja i tih filtrskih postrojenja. Ali eto, to je izuzetno važan projekt za budućnost vodoopskrbe u našem kraju. Znamo da će se naše uslužno područje proširiti najvjerojatnije i na Ivanec, tako da i za njih moramo imati određenu rezervu. Oni ne stoje tako dobro sa vodom kao što stoji ostatak. To je Lepoglava, sa svojim lokalnim vodovodima koji isto su ilegalni i praktički ne zadovoljavaju minimalne tehničke uvjete. Tako da moramo imati dovoljno pitke vode u budućnosti. To je najvažnije od svega. Uh-huh. Kad ste već spomenuli Ivanec, jedan od izazova s kojima se trenutno suočavate je pripajanje IFK-om voda Varkomu, što je nekakvi dodatni financijski izdatak za Varkom. U kojoj fazi taj cijeli postupak? Gledajte, taj cijeli postupak je u nekoj fazi koja ne može se reći da je završna faza, ali je vrlo zrela faza. Upravo je jučer poslan definitivna verzija ugovora o pripajanju na upravu IFK-om voda. E, taj ugovor o pripajanju sadrži sve bitne činjenice koje se odnose na taj posao. I on mora ići na gradsko vijeće grada Ivanca i gradsko ga vijeće mora odobriti. Nakon toga mora ga odobriti skupštinari IFK-om voda, a tu je većinski vlasnik grad Ivanec. Znamo da građani grada Ivanca nisu blagorečeno oduševljeni time. Ja ih razumijem u potpunosti. Međutim, stvar je takva kakva je. Dakle, to je stvar koja dolazi iz Europske unije. Oni uvjetuju to pripajanje i smanjenje broja uslužnih područja svojim programima i mi smo tu obavezu preuzeli kao država i moramo ju ispuniti. Dakle, ni Varkomu to nije neki osobiti interes. Kao što ste rekli, mnogo je tu troška, mnogo je tu truda, mnogo je tu izazova i mi smo spremni na njih, ali eto, razumijemo građane Ivanca, ali nemaju se zbog čega brinuti. Uh-huh. Mi ćemo ostaviti ispostavu, bit će ispostava u Ivancu koja će se na isti način, isti ljudi brinuti o njihovoj vodoopskrbi i odvodnji, samo će biti imati našu podršku, a mi smo možda najjače poduzeće, ako nismo najveće, možda smo, ajmo reći, među najsposobnijim poduzećima u branši u državi Hrvatskoj. Tako da će oni biti s nama znatno jači, a mi ćemo s njima biti veći. I jednog dana, to će biti uslužno područje koje bi trebalo biti ogledni primjer za sva uslužna područja u državi Hrvatskoj.
Dnevnik nastavljamo s pregledom ostalih aktualnosti sa sjevera Hrvatske. Sveučilište u Zagrebu, Fakultet organizacije informatike, stekao je prestižnu EFMD akreditaciju European Foundation for Management Development za diplomski studijski program Ekonomika poduzetništva na razdoblje od 3 godine. Ova međunarodna akreditacija potvrđuje visoku kvalitetu nastavnih procesa i pozicionira FOI među vodeće visokoobrazovne institucije u svijetu. Radi se o međunarodno priznatoj oznaci izvrsnosti koja potvrđuje visoke standarde kvalitete u obrazovanju na visokoobrazovnim institucijama diljem svijeta, pružajući prepoznatljivost studijskih programa kod potencijalnih studenata, poslodavaca, medija i poslovnih partnera. FOI-jev studijski program Ekonomika poduzetništva studentima nudi jedinstvenu kombinaciju ekonomskih i informatičkih znanja, pripremajući ih za uspješno poslovanje u digitalnom dobu te pružajući im kompetencije u područjima poduzetništva, marketinga, računovodstva i financija, upravljanja ljudskim resursima i drugo. Stjecanje ove akreditacije rezultat je višegodišnjih napora i predanog rada FOI-jevih nastavnika, suradnika, zaposlenika te studenata, koji su osigurali da ovaj interdisciplinarni program postane međunarodno prepoznat. Ova akreditacija potvrđuje visoke standarde kvalitete našeg studijskog programa i nastavnih procesa, te predstavlja priznanje našem dugogodišnjem radu. Uz ovu međunarodnu potvrdu kvalitete našim studentima se otvaraju još veće mogućnosti za međunarodnu mobilnost, kao i akademski i profesionalni razvoj. Istaknula je dekanica FOI-a, profesorica doktorica znanosti Marina Klačmer-Čalopa. Do 8. studenog provodi se savjetovanje sa zainteresiranom javnošću povodom donošenja izmjena i dopuna plana mreže dječjih vrtića na području grada Varaždina. Člankom 14. Zakona o predškolskom odgoju i obrazovanju utvrđeno je da predstavničko tijelo jedinice lokalne samouprave donosi plan mreže dječjih vrtića na svome području. Gradsko vijeće 2017. godine donijelo je plan mreže dječjih vrtića za područje grada Varaždina. Od tada 2 vrtića privatnih osnivača prestala su s radom, a osnovana su 2 nova dječja vrtića privatnih osnivača. Isto tako započeo je s radom još jedan objekt dječjeg vrtića Varaždin u Hraščici, a došlo je i do promjena adrese područnih objekata dječjeg vrtića Varaždin. Radi toga predlaže se gradskom vijeću donošenje izmjena i dopuna plana mreže dječjih vrtića. Materijali i obrasci relevantni za savjetovanje, kao i sami nacrt dokumenata, nalaze se na web stranici grada Varaždina. Ludbreška udruga žene iz Centra svijeta i ovog listopada priređuje manifestaciju Tikvijada 2024. Središnji program bit će održan u nedjelju 13. listopada s početkom u 15 sati u Bakinoj hiži i Dedekovom dvoru. U sklopu Tikvijade bit će predstavljeni lokalni proizvodi. Ovog puta bit će to med ludbreškog obrta Domed. Za kulturno-umjetnički program pobrinut će se KUD Anka Ošpuh, a likovno udruženje Ludbreg doprinjet će likovnom radionicom. Uz prigodan program posjetitelji će imati priliku razgledati i izložbu Tikvi u prostoru Bakine hiže i Dedekovog dvora. Udruga Pčelar Nektar u subotu 12. listopada organizira Dane meda u Prelogu. Ova će manifestacija biti održana na prostoru tržnice Prelog od 9 do 13 sati. Sve posjetitelje očekuju degustacija meda, pripravaka od meda kao i raznih delicija poput medenjaka i pita. One najmlađe oduševit će i posjet velike marljive pčelice, zaštitne maskote udruge. Udruga Pčelara Nektar iz Preloga osnovana je 4. rujna 2013. godine. Cilj je suradnja s Hrvatskim pčelarskim savezom i drugim srodnim organizacijama. Udruga na dragovoljnoj osnovi razvija i unapređuje pčelarstvo na području grada Preloga kao i Međimurske županije, okuplja i aktivira članstvo te razvija oblike stručnog obrazovanja članova. Učenici Varaždinske druge osnovne škole odnedavno imaju priliku na drugačiji i zabavan način istraživati Varaždin, zahvaljujući postavljenom kartohodu. U prostorijama druge osnovne škole Varaždin predstavljen je kartohod. Riječ je o digitalnoj ortofotokarti grada Varaždina postavljenoj na pod škole kojom učenici hodaju. Ortofotokarta je izrađena metodom aerofotogrametrijskog snimanja na temelju službenih podataka Državne geografske uprave u mjerilu 1:1000 i dimenzija 8x3,5 metara. Prema riječima ravnateljice škole, ovaj je projekt bio pun pogodak s obzirom na to da su djeca odmah počela pokazivati interes naspram postavljenog kartohoda po kojem istražuju ulice, kvartove i ostale lokacije grada Varaždina kojeg po prvi puta mogu vidjeti iz tlocrta.
Pisali smo motivacijsko pismo da se kandidiramo, da uopće možemo dobiti i napisala sam da smo škola koja izuzetno puno radi na primjeni teoretskog znanja. Da strašno puno forsiramo terenske nastave, izlaske van u gradski, u okoliš same škole za ove malce, a onda i dalje za učenike starijih dobnih skupina. Budući oni evo sad treći razredi konkretno rade i tlocrte, nacrte, rade te kartografske pojmove, mislim da je ovako nešto njima da odmah i primijene znanje koje su stekli. A osim toga ja sam po struci prije svega geograf i profesor geografije, pa mi je ovo bio izazov da djeci omogućimo ovakav jedan način učenja. I mogu vam reći, otkad smo ga postavili, stalno i stalno su na podu, traže svoje kuće, orijentiraju se i zaista zahvaljujem Državnoj geodetskoj upravi da nam je izašla u susret. Na predstavljanju kartohoda prisutan gradonačelnik Varaždina Neven Bosi pohvalio inicijativu učenika škole. Pohvalio bi drugu osnovnu školu i djecu druge osnovne škole koje su svojim motivacijskim pismom prema Državnoj geodetskoj upravi isposlovala to da su ušli u 10 škola u Hrvatskoj koji su dobili od DGU-a ortofoto kartu svoga grada. Ovo je karta mjerilo 1:1000 i omogućit će djeci da se bez mobitela, bez računala, da se nauče snalaziti u prostoru, da nađu svoju školu, da nađu svoju ulicu u gradu. Karta je, ima i posebnu zaštitu gore, tako da je upravo i predviđena da hodamo po njoj, da se krećemo po njoj i mislim da će to biti djeci vrlo zanimljivo. Državna geodetska uprava već duži niz godina provodi projekt postavljanja kartohoda u školama kako bi promovirala kartografiju, ali i pridonijela edukaciji učenika s obzirom na to da je riječ o izvrsnom nastavnom pomagalu koje učenicima kroz igru i istraživanje pomaže usvojiti osnove tehnike snalaženja u prostoru bez modernih pomagala, te njima, ali i nastavnicima i roditeljima, omogućava bolje upoznavanje kraja u kojem žive. Stigli smo do kraja VTV Dnevnika, nakon kojeg možete pogledati novo izdanje emisije Varaždin Info. Gost je direktor Varkoma Bruno Ister. Hvala vam na pozornosti i doviđenja do sutra.